April je mjesec u kojem se vegetacija budi. Cvjetovi počinju cvjetati, a drveće ozeleni. Sve to pruža ljepšu sliku našeg grada, a uz pomoć javnog preduzeća Komos, ulice Mostara poprimaju ljepši izgled. Tako je u okviru redovnih aktivnosti danas pokošen i uređen južni ulaz u naš grad. Uz magistralni put, pored kantonalne bolnice dr. Safet Mujić, pokošene su i uređene zelene površine. U parku Čekrk počišani su ukrasni grmovi. Pokošene su i uređene zelene površine pokraj nekadašnje zeme, a u dvorištu zgrada, pored razvitka, posađeni su mladi borovi. Radnici mostarskog preduzeća Komos jutro su na ovom mjestu posadili tri borića. Bor je vrlo zahvalna biljka, voli puno svjetlosti, otporan je i može doživjeti do 250 godina. Jedina mana bora kao biljke je loša osjetljivost na snijeg kada je nedovoljno star. Budući da je ovo Mostara, predstoje nam i ljetni mjeseci, straha za ova tri bora po ovom pitanju nema. Borovi, kako navode stručnjaci, dobro podnose sušu i zagađenja. Osim navedenih aktivnosti, radnici preduzeća Komos Mostar su protekli vikend započeli rad na rekonstrukciji parka Sjeverni logor. Radovi na parku nastavit će se, kako su nam kazali, i narednih dana. Iz ovog preduzeća apeluju, kao i svaki put, da građani povedu računa o odlaganju otpada, kako bismo uživali u lijepom i čistom gradu i kako bismo turistima pokazali jedan ljepši i uredniji Mostar.